Dobar dan, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, Vijesti dana. U znak solidarnosti sa zeničkim rudarima održan štrajk upozorenja u rudnicima elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Finska od danas 31. članica NATO-a nakon brojnih protivljenja. New York se priprema za Trumpovo povijesno pojavljivanje pred sudom. Zima u travnju, snijeg zabijelio Bosnu i Hercegovinu, u planinskim krajevima blokada cesta. I dalje traje radnički neposluh rudnika mrkog uglja Zenica. Rudari šest rudnika koji djeluju u sastavu koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine održali su jednosatni štrajk upozorenja i tako dali podršku kolegama iz Zenice. Oglasili su se iz uprave rudnika. Za danas najavljeno obraćanje sindikata otkazano je. Više informacija ima naša novinarka Elma Šut. Tačna informacija, preskonferencija predstavnika sindikata rudara zakazana za danas u 11 sati otkazana je. Naime, prema riječima predstavnika sindikata dobili su informaciju da je za sutra zakazan sastanak sa gradonačelnikom Zenice upravo sa ciljem da se riješi ova situacija i da se deblokira račun. Rudari rudnika mrkog uglja Zenica i predstavnici sindikata su i dalje ovdje u krugu rudnika, tako da smo uspjeli doći do njih i uhvatiti njihove prve informacije. Pa evo da poslušamo. Sindikat je jedno predlagao i non stop predlagao, pa vidjet ćemo sutra kakav će se prijedlog ima direktor, ima uprava, gradska, neka oni to riješi. Naš je jedini zahtjev da se račun deblokira, da se uplati radnicima, plata je topli, a oni kako će se dogovoriti, nek se dogovore kako god hoće. Svi rudari ostali razočarani. A ne da sutra smatramo da će se to riješiti, nego želimo svim srca da se to konačno riješi, da rudari dobiju konačno zasluženu platu i da se vratimo u procesu proizvodnje. Svi smo na gubitku, ovo im ne radimo. S druge strane, uprava rudnika održala je svoju preskonferenciju koju je zakazala za 10 sati. Iskazali su i na njoj spremnost na kompromis da se ova situacija konačno riješi. Nisu htjeli ništa špekulisati kako će to izgledati sutra. Jedino na što su stavili akcenat jeste na otpisivanje duga po osnovu zateznih kamata. Pa evo da poslušamo i njihovu stranu. Rudnik Zenica je 24.2.2021. godine gradu Zenica i gradskom vijeću uputio prijedlog molbu za oslobađanje od plaćanja zateznih kamata po osnovu KGZ-a. Drugi put je 1.10.2021. godine rudnik gradu Zenica i gradskom vijeću uputio prijedlog ili molbu za oslobađanje od plaćanja zateznih kamata po osnovu KGZ-a. Treći put je rudnik 16.11.2021. godine uputio zahtjev za hitno razmatranje prijedloga za oslobađanje od plaćanja zatezne kamate na plaćenu naknadu za korištenje gradskog građevinskog zemljišta KGZ. Pozivam gradonačelnika da deblokira račun rudnika mrkog uglja Zenica, da možemo izvršiti isplatu plate i toplog obroka uposlenicima rudnika mrkog uglja Zenica. Pozivam gradonačelnika da izvrši otpis predmetnih zateznih kamata jer za to ima i pravni osnov. Moramo se naglasiti da tu ima mnogo drugih javnih preduzeća u gradu Zenica kojima se to oprostilo, a rudniku iz nepoznatih razloga nije. Dakle, grad Zenica ni u kom slučaju niti gradonačelnik, niti gradsko vijeće ne bi učinili nikakvu protivpravnu radnju da su oslobodili rudnik Zenica plaćanja ovih zakonskih zateznih kamata. Napominjemo, rudari su stupili u radnički neposluh još 24. marta. Prošle sedmice održane su dva protestna skupa svih rudara iz svih rudnika i sastava koncerna. Rudari su jednu noć, čak i noćili ispred gradske uprave, štrajkovali glađu, blokirali magistralnu cestu M17. Sve to je prošlo nekako bez značajnijeg uspjeha, tako da na sutrašnji sastanak se gleda kao jedan veliki iskorak u ovoj situaciji. Mi ostajemo na rudniku i sa više informacija dolazimo u narednim informativnim emisijama.
Iz Zenice se javila naša kolegica Elma Šut. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Igor Stojanović suglasno za imenovanje vlade Federacije Bosne i Hercegovine u pisanoj formi danas bi trebao dostaviti predsjednici Federacije Bosne i Hercegovine Lidiji Bradari. Potpredsjednik Refik Lendo ranije je kazao kako neće dati potpis. Kako nam je potvrđeno iz kabineta predsjedateljice Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine Mirjane Marinković-Lepić, kolegij ovog doma bit će održan sutra, na kojem će biti utvrđen dnevni red i datum sjednice. Ali i dalje je nejasno može li Zastupnički dom usvojiti odluku o imenovanju federalne vlade kada nedostaje potpis potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Refika Lende. Kompanija Energoinvest oglasila se u vezi sa zahtjevom za sniženje cijene prirodnog plina koji je uputio ministar komunalnog gospodarstva kantona Sarajevo Almir Bačarević. Ističu da je prirodni plin uvozni resurs, na čiju cijenu prevashodno utječe tržišna cijena ovog energenta na međunarodnom tržištu. Od momenta kada Energoinvest kupi i uveze plin, na cijene se obračunava još 7 troškovnih stavki, od kojih su najveće trošak PDV-a. Napominju i da zahtjev ministra za sniženje cijene prirodnog plina za 30% može dovesti samo do obustave isporuke plina. Predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto uručit će danas šefu izaslanstva Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johanu Sattleru potpisani sporazum o financiranju godišnjeg akcijskog plana za energetsku potporu. Evropska komisija odobrila je 70 milijuna eura potpore Bosni i Hercegovini. Cilj je pružiti potporu najugroženijim domaćinstvima u Bosni i Hercegovini u suočavanju s rastućim cijenama i osigurati potporu energetskoj tranziciji. Finska će se danas pridružiti NATO-u proširujući obrambeni savez na 31 članicu nakon što je prevladala protivljenje Turske. Istodobno ministri vanjskih poslova NATO-a okupit će se u Briselu na dvodnevnom sastanku u sjedištu saveza kako bi razgovarali o ratu u Ukrajini. Sastanak se poklapa sa 74. obljetnicom formiranja saveza. Finska se danas pridružuje NATO-u, nekoliko dana nakon što je Turska ratificirala članstvo te nordijske zemlje, otvarajući joj put da postane 31. članica najvećeg vojnog saveza na svijetu. Dodavanje Finske, koja sa Rusijom dijeli granicu od 1340 km, više će nego udvostručiti veličinu granice NATO-a sa Rusijom. Finska za sada nije tražila od članica NATO-a stacioniranje trupa na njenoj teritoriji. Ostalo je još nekoliko proceduralnih koraka do ulaska Finske u NATO. Glavni tajnik alijanse Jens Stoltenberg najavio je da će savez obilježiti pristupanje ceremonijom podizanja finske zastave. Podići ćemo finsku zastavu prvi put ovdje u sjedištu NATO-a, bit će to dobar dan za sigurnost Finske, za nordijsku sigurnost i za NATO u cjelini. Kao rezultat toga, Švedska će također biti sigurnija. Prošle godine saveznici su donijeli povijesnu odluku da pozovu Finsku i Švedsku da postanu članice NATO-a. Od tada smo vidjeli najbrži proces ratifikacije u modernoj povijesti NATO-a. New York je pojačao sigurnosne mjere uoči iznošenja optužnice protiv bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa zakazanog za danas. Bivši predsjednik i favorit za republikanskog kandidata za predsjedničke izbore 2024. godine pojavit će se pred sudom gdje će biti upoznat s optužnicom, uzet će mu se otisci prstiju i fotografirati za arhivu te će se izjasniti o krivnji. Protiv Trumpa prošlog tjedna podignuta je optužnica čime je postao prvi aktualni ili bivši predsjednik koji se suočava s optužbama za kaznena djela zbog slučaja isplate novca 2016. godine zvijezdi filmova za odrasle Stormy Daniels za njezinu šutnju o njihovom odnosu. Trump tvrdi da je nevin i na sudu će se izjasniti da nije kriv. U izraelskom zračnom napadu usmjerenom na blizinu sirijske prijestolnice Damaska i južnu regiju ubijeno je dvoje civila i nanesena je izvjesna materijalna šteta, javili su sirijski državni mediji pozivajući se na vojni izvor. Sirijska protuzračna obrana prestrela je rakete koje je Izrael lansirao s Golanske visoravni i oborila je većinu njih, dodao je isti izvor. Izraelska vojska je odbila da komentira najnovije napade.
Više od 500 djece ubijeno je u Ukrajini od kako je Rusija pokrenula napad na tu zemlju, priopćio je Dječji fond Ujedinjenih naroda. Izvršna čelnica UNICEF-a Catherine Russell na Twitteru je napisala da je stvarna brojka vjerojatno mnogo veća od za sada potvrđene. Russell je dodala da je skoro 1000 djece ozlijeđeno i s ranama i ožiljcima koji bi mogli trajati doživotno. Najmanje jedna osoba je poginula, a na desetine je ozlijeđenih kada je putnički vlak iskočio iz tračnica u Nizozemskoj. Vlak je udario u građevinsku opremu na pruzi, priopćile su nizozemske hitne službe. Timovi za spašavanje su na mjestu nesreće u Forchotenu, selu blizu Haga. Još se ne zna kako je do nesreće moglo doći niti što se točno dogodilo, no putnički je vlak iskočio iz tračnica. Dva dijela vagona leže na livadi, jedan je iskočio iz tračnica, jedan još stoji na pruzi. Prvo smo se fokusirali na pomoć unesrećenima, oni su također privremeno odvedeni u domove ljudi i odatle prevezeni u bolnicu. Na području Rijeke i Međimurja u tijeku je velika policijska akcija prema nalogu Ureda Europskog javnog tužitelja. Zbog sumnje u malverzacije sa novcem iz fondova Europske unije vezano za sortirnice otpada u Mihačevoj Dragi, 5 je osoba uhićeno. Navodno se sumnja na nezakonito pogodovanje prilikom natječaja, ali i da je cijeli projekt neosnovano preplaćen. U Banja Luci će sutra biti održana konferencija Otvoreni Balkan u organizaciji Udruge mladih ekonomista Republike Srpske, a pod pokroviteljstvom Entitetskog ministarstva za europske integracije i međunarodnu suradnju. Očekuje se dolazak predstavnika iz Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, kao i iz Ujedinjenih naroda i izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini. Nitko od političara i gospodarstvenika iz Federacije Bosne i Hercegovine nije potvrdio sudjelovanje na konferenciji. Kroz tri panel diskusije Otvoreni Balkan, prilike i izazovi, da li smo spremni za slobodan protok roba, ljudi, usluga i kapitala, globalne evropske i regionalne inicijative, bit će predstavljena ideja Otvorenog Balkana na predstojećoj konferenciji u Banja Luci. Inicijativa će, kako kažu organizatori, biti sagledana i sa političkog i sa ekonomskog aspekta. Definitivno smatram da je to generalan benefit za čitavu zemlju i volio bih da se sa mog aspekta Bosna i Hercegovina uključi u ovu priču i da potpišemo kao jedna od članica Otvorenog Balkana. Da za sada nema dogovora u BiH vezano za ovu inicijativu, potvrdio je nedavno ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. Bio je izričit, nema razgovora o Otvorenom Balkanu dok se ne završi ratifikacija Berlinskog procesa. Kada završimo ratifikaciju Berlinskog procesa, koji otvara jako puno prostora za ekonomsku saradnju svima na Balkanu, onda ćemo razmotriti i učestvovati u razgovorima o Otvorenom Balkanu, kako bismo definisali da li je to političko pitanje, ima neku političku ideologiju ili je to šansa za našu privredu. Politički analitičar Enver Kazaz smatra da Konaković insistira na Berlinskom procesu jer je sastavni dio evropskih integracija. Razlog izostanka učesnika iz federacije na predstojećoj konferenciji u Banja Luci vidi u različitoj ideološkoj interpretaciji inicijative Otvoreni Balkan u BiH. Na jednoj strani su interpretacije da je to čisto ekonomska, dakle pragmatična inicijativa koja bi trebala da omogući jednostavniju ekonomsku i drugu komunikaciju među zemljama Zapadnog Balkana. A na drugoj strani je tumačenje čiji je zastupnik, recimo Željko Komšić, da je to strategija za stvaranje srpskog svijeta. Koristan nam je evropski put, ali nam je korisna ideja Otvorenog Balkana. U tom kontekstu treba posmatrati Balkan koji je mala ekonomija, smatra profesor na Fakultetu političkih nauka Vlade Simović. U Bosni i Hercegovini, kao i cijelom regionu, niz političkih konflikata i njihov radikalizam upravo posljedica činjenice da imamo odsustvo ekonomske saradnje koja bi sigurno nivelisala i izmirila u ogromnom dijelu političke elite. Inicijativu Otvoreni Balkan pokrenuli su 2019. godine premijeri Srbije, Albanije i Sjeverne Makedonije. Njen cilj je bolja regionalna saradnja, slobodan protok roba i ljudi između država članica, što su podržale i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države.
Prihodi od neizravnih poreza u prva tri mjeseca ove godine iznosili su 2 milijarde i 429 milijuna maraka i veći su za 200 milijuna u odnosu na isto razdoblje prošle godine, priopćeno je iz Uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Uprava je u prva tri mjeseca ove godine gospodarstvu vratila 556 milijuna maraka, što je za 76 milijuna maraka više u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Samo u mjesecu ožujku prikupljeno je 858 milijuna maraka. O provođenju reformskih projekata koje Svjetska banka podržava u Federaciji Bosne i Hercegovine razgovarali su premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić i regionalna ravnateljica Svjetske banke za Zapadni Balkan Shao Ching-Yu, koja boravi u trodnevnom posjetu Bosni i Hercegovini. Sastanku je nazočio i šef ureda Svjetske banke za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru Christopher Sheldon. Istaknuta je financijska konsolidacija i restrukturiranje javnih zdravstvenih ustanova, za koju je vlada Federacije Bosne i Hercegovine izdvojila 150 milijuna maraka iz proračuna Federacije u protekle dvije godine. Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Srpske obilježava Dan policije Republike Srpske. Središnja svečanost održana je u Centru za obuku MUP-a. Organizirana je i pokazna vježba u kojoj su sudjelovali pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerije i policijske uprave Banja Luka. Ministar unutarnjih poslova Siniša Karan izjavio je da policija može odgovoriti svim modernim izazovima. Prilika da vidimo kako bi jednoj stvarnoj, vrlo teškoj, jednoj talačkoj situaciji, jednoj najtežih bezbednosnih izazova koji pri svim policijama, ne samo policijom Republike Srpske, kako bi se zapravo dali adekvatan odgovor kada je direktno ugrožen život građana, ali i ugrožen život naših policajaca u ovakvim teškim bezbednosnim izazovima. Da bi tako nešto uspjeli, da bi bili uspješni, morate ulagati u policiju. Obnovljivi izvori energije tema su o kojoj se protekli godina sve češće govori u našoj zemlji. Unatoč tomu, realizacija je veoma loša. Razlog tomu je, kako navode energetičari, što elektroprivrede ne razvijaju projekte obnovljivih izvora energije, kao i što su do nedavno dvije od tri elektroprivrede u našoj zemlji izdvajale značajne iznose novca u termoenergetske kapacitete. Loša hidrologija sredinom protekle godine uzrokovala je da se elektroprivrede koje proizvode struju putem hidroelektrana suoče s mjerama štednje koje su u konačnici donijele gubitke. Gubitak je očekivala i elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne. U drugom kvartalu prošle godine imali smo početak, rekla sam, ekstremne suše i već tada smo znali da ćemo imati negativan poslovni rezultat. Ako tome dodamo globalnu energetsku krizu, onda je to još jedan razlog više. Zbog negativnog godišnjeg poslovanja u elektroprivredama potencirala se priča o eventualnom kolapsu tih poduzeća. Naše poduzeće sada radi u najboljoj pogonskoj spremnosti i bez obzira na ekstremno visoke cijene energenata uopće globalno, likvidnost našeg poduzeća ni u jednom trenutku nije bila, niti je sad dovedena u pitanje. Ni jedna od tri elektroprivrede u BiH ne može doći u poziciju na dugoročno negativno posluje, odnosno dođe do kolapsa. Zato što cijene električne energije za domaći konzum toliko niske da postoji opravdanje ukoliko elektroprivrede dođe u takvu poziciju da podižu cijenu električne energije da na taj način stabilizuju svoje poslove. Zbog sve manjih stabilnih izvora električne energije, elektroprivrede se nastoje okrenuti obnovljivim izvorima energije. Otkako smo se rasuli u više elektroprivreda, da postoji mogućnost osnivanja udružene energetske zajednice kroz koju bi mogli delegirati probleme, ali i rješavati ih na zajednički način tako da niko ne bude oštećen i tako da niko nema negativne efekte, jer već siguran sam u takvoj energetskoj zajednici možemo izvući i profitabilnost i stabilnost i nezavisnost u energetskom smislu. Istovremeno, privatni strani investitori u ovom trenutku u našoj zemlji grade dvije vjetro i jednu solarnu elektranu. Ukoliko elektroprivred ne počnu agresivnije i brže da razvijaju obnovljive izvore, prije svega one koji se najbrže prave, solar pa vjetar, postoji opasnost da će u ovom procesu sve najbolje lokacije i prenosna mreža biti zauzeta od privatnih investitora.
To bi, poručuje Kušlugić, moglo rezultirati da domaća potrošnja ostane rizična, budući da se privatnici vode isključivo profitom. U svijetu se danas, 4. travnja, sukladno odluci Opće skupštine Ujedinjenih naroda, obilježava Međunarodni dan podizanja svjesnosti o opasnosti od mina. Gotovo 3 decenije od kraja rata Bosna i Hercegovina ima više od 904 četvornih kilometara sumnjive ili površine pod minama, što svakako utječe na sigurnost, ali i usporava ekonomski razvoj u većem broju lokalnih zajednica. Iako se intenzivno radi na deminiranju, procjene su da će naša zemlja od mina biti očišćena tek u narednih nekoliko godina. Bosna i Hercegovina je po broju sumnjivo, odnosno po ukupnoj površini sumnjivo opasne površine na mine broj 1 kada je u pitanju Evropa. Vijeće ministara je donijelo strategiju da do 2027. godine riješi problem mina u Bosni i Hercegovini. Međutim, trenutni pokazatelji ukazuju da zbog nedostatka financijskih sredstava ova godina nije realna i bit će potrebna revizija ove strategije. Suradnja sa građanima je jako bitna i apeliram i pozivam građane, ukoliko imaju određene informacije o minskim poljima, da dođu i da nam predaju te informacije, jer novi koncept oslobađanja zemljišta od mina se upravo zasniva na intenzivnoj saradnji sa građanima i lokalnom zajednicom. Zbog snijega i poledice posebno se otežano prometuje na pojedinim dionicama u višim predjelima Bosne i Hercegovine. Na putevima na širem području Romanije zabranjeno je kretanje za šlepere i teretna vozila sa prikolicom. Meteorolozi najavljuju da će snijega biti još danas i sutra. I narednih dana u našoj zemlji hladno vrijeme. U Hercegovini danas jaka bura. Uslijed jakog vjetra dio fasade na jednoj od zgrada u mostarskom naselju Centar 2 je otpao. Četvrtak i petak bez padavina, u petak možemo očekivati i malo sunca. Ono što treba upozoriti građane Bosne i Hercegovine, u narednih nekoliko dana očekujemo dosta niske vrijednosti temperatura zraka. Nekako najhladniji dio sedmice očekujemo sa vrijednostima od -6 do -1. Četiri originalna izdanja romana Williama Shakespearea idu u prodaju za više od 8 milijuna funti prvi put u 20 godina. Već 400 godina njegove drame i soneti ne prestaju inspirirati ljude u cijelom svijetu. Antologija koja se prodaje sadrži poznata djela Shakespearea koji se smatra za najvećeg pisca na engleskom jeziku i dramaturga svjetskog glasa. Prije 400 godina objavljeno je prvo izdanje zbirke romana Williama Shakespearea. Ovaj folio, sastavljen u 17. stoljeću, sada je na prodaju i uključuje 5 tomova njegovih djela. Riječ je o jednom od prvih primjeraka djela koji prikazuje izvorne zbirke njegovih drama i soneta. Shakespeare is the king of English literature. Shakespeare je kralj engleske književnosti. Nije postojao drugi pisac ili dramaturg koji je imao toliko izdanja objavljenih u ovom periodu. I zaista, to je ono što ga određuje kao broj 1. Ova 4 Shakespeareova izdanja idu u prodaju za više od 8 milijuna funti. Postoje predstave kao što su Macbeth, Oluja, Sve je dobro što se dobro završi, 12. noć. One su prvi put objavljene ovdje i gotovo bi sigurno bile izgubljene da nije tako. Opus Shakespeareovih djela koja su sačuvana do danas sastoji se od 38 pozorišnih komada, 154 soneta, 2 duge narativne i nekoliko drugih poema. Njegovi pozorišni komadi su prevedeni na mnoge žive jezike i izvode se svuda u svijetu. I toliko u prvom dnevniku. Hvala što ste bili s nama i ugodan ostatak dana.